Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne, a ovo su vijesti dana. Da nije bilo Herceg Bosne, ne bi bilo ni Bosne i Hercegovine, poručio danas iz Mostara predsjednik HDZ-a i HNS-a Dragan Čović. Ekshumacija na lokalitetu Drežnice okončana, iz Udruge hrvatskih stradalnika pozivaju sve koji znaju bilo kakvu informaciju da kažu kako bi obitelji 17 žrtava pronašle smiraj. Brojni branitelji cijele BiH krenuli put Vukovara kako bi odali počast gradu heroju, ali poginulim i ubijenim hrvatskim braniteljima. Danas je okončana manifestacija Dani otvorenih vrata, koja je održana povodom 200. obljetnice osnutka prve pučke škole u Bosni i Hercegovini, točnije u Tolisi. Sutra se obilježava 32. godišnjica osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Sve je započelo danas u Mostaru polaganjem vijenaca kod spomenika ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača, a Hrvatska zajednica, koja je kasnije postala Hrvatska Republika Herceg Bosna, bila je upravna jedinica u sklopu Republike Bosne i Hercegovine. Tadašnje političko vodstvo Hrvata u Bosni i Hercegovini osnovalo je s ciljem očuvanja i organiziranja hrvatskog naroda u okolnostima agresije na susjednu Hrvatsku i nadiranja planova velikosrpske politike prema Bosni i Hercegovini. Brojni dužnosnici iz političkog i akademskog i društvenog života Hrvata u BiH prisjetili su se danas važnosti osnutka Hrvatske zajednice Herceg Bosne 18. studenog 1991. godine. Program obilježavanja ovog povijesnog datuma započeo je davanjem počasti svim poginulim hrvatskim braniteljima i civilima. Za sve one velike ljude koji su imali dovoljno odlučnosti, hrabrosti, ali vizije kako zaštititi svoj dom, svoj narod, hrvatski narod, ali čitavu Bosnu i Hercegovinu. Da nije bilo Hrvatske zajednice po Hrvatske Republike Herceg Bosna, ja vas uvjeravam, danas ne bilo ni Bosne i Hercegovine kao međunarodno priznate države. Tako da jedno veliko hvala tim ljudima, ja bih rekao najvećim sinovima našega naroda. Oko samog osnutka Hrvatske zajednice Herceg Bosne važno je poznavati i širi povijesni kontekst. Naime, BiH je u to vrijeme još uvijek bila u sklopu Jugoslavije koja se raspadala. U susjednoj Hrvatskoj bujao je rat, gdje je velikosrpska politika zajedno s Jugoslavenskom narodnom armijom izvršila agresiju, a sličan scenarij spremao se i za BiH, u kojoj izvršna vlast nije gotovo pa nikako funkcionirala. U svibnju 1991. godine bošnjačka politika je osnovala Vijeće za obranu muslimanskog naroda, pa ništa drugo nije preostalo ni Hrvatima nego da se samo organiziraju, navodi Zdenko Ćosić. Dakle, Hrvati su se našli u situaciji da nisu imali puno izbora. Ili će se predati toj okupacijskoj sili, ili će služiti tuđim političkim interesima kao topovsko meso. Naravno, odlučeno je da Hrvati nakon Srba i Muslimana također proglase svoju nacionalnu instituciju, to jest Hrvatsku zajednicu Herceg Bosna. Herceg Bosna je nastavila postojati sve do samo ukinuća 14. kolovoza 1996. godine, dakle svoje ovlasti prenijela na vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Cilj ovih obilježavanja je svakako da se ne zaboravi. I cilj bi bio da što više mladih ljudi vidimo na ovim obilježavanjima, da uče o Herceg Bosni i da jednostavno to za njih ne bude srednji vijek i da mi ne budemo krivi što oni ne uče o Herceg Bosni. Vodstvo Herceg Bosne je prvu operativnu vojnu odluku izdalo nakon što je JNA napala Mostar, a odluka o osnutku Herceg Bosne te kasnije Hrvatskog vijeća obrane bila je pravovremena, navodi ratni ministar u vladi Herceg Bosne Vladimir Šoljić. Još uvijek ljudi nisu vjerovali da se taj požar, baš da će se tako biti veliki i tako brzo prenijeti u Bosnu i Hercegovinu, ali što kažu, šta je tu je. Dakle, ta je odluka bila pravovremena i do napada na Mostar nije nikakva akcija bila. HVO je osnovan 8.4. To je bila prva odluka
Hrvatska zajednica Herceg Bosne operativna odluka. Potpisivanjem Vašingtonskog i Dejtonskog mirovnog sporazuma za ustavljanje rata u BiH, a politički dužnosnici Hrvata u BiH navode kako je Herceg Bosna ugrađena i u današnju Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska zajednica Herceg Bosna je utemeljena u ratno vrijeme, kada su još uvijek nije bio rat u Bosni i Hercegovini, ali u okruženju bio. I Hrvatska zajednica Herceg Bosne je bila jamac opstanka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, što je i naša bliža povijest pokazala, jer tamo gdje je bila osnovana, utemeljena i dobro organizirana Hrvatska zajednica Herceg Bosne, hrvatski narod je ostao na svojim ognjištima. Svi elementi izvršne zakonodavne vlasti, zakonodavstva Herceg Bosne su ugrađeni u tu Bosnu i Hercegovini. I mi dalje transformiramo se već koliko 28 godina od Daytona i tražimo nova rješenja i još uvijek tragamo i za tim našim elementima konstitutivnosti koji su ugrađeni u taj Daytonski ustav, legitimnog predstavljanja, pa to je nedelako jer evidentno još mnogi nisu zadovoljili one svoje ratne potrebe i planove iz tog vremena. Program obilježavanja osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosne nastavljen je predstavljanjem knjige Stjepana Marčetića Početak rata i zločini nad Hrvatima općine Brčko 1992. godine. A spomenuta knjiga osvjetljava teške povijesne događaje koji su se odvijali u općini Brčko tijekom 1992. godine u vrijeme raspada Jugoslavije. Ovo iznimno vrijedno djelo predstavlja veliki doprinos razumijevanju povijesnih događanja koja su značajno obilježila ovo razdoblje, odnosno početak domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. Knjiga Početak rata i zločini nad Hrvatima općine Brčko 1992. godine autora Stjepana Marčetića sadrži građu koja je donijela do sad neobjavljeni materijal i detalje o ratnim zbivanjima u Brčkom. Osim toga, autor je intervjuirao sudionike ratnih događanja i svjedoke, što je omogućilo stvaranje novog multidisciplinarnog pristupa istraživačkoj temi. Dosta otegotnih okolnosti, obzirom da je sama tema još u procesu istražnih radnji, istražnih organa u Bosni i Hercegovini. Vrlo teško je bilo doći do dokumentacije. Sudionici, sugovornici su bili vrlo suzdržani. Trebalo je puno vremena da se oni, da ih se pridobije, da govore o temi. I evo, nakon puno upornosti, nakon 3,5 godine rada, pred nama je evo djelo koje obrađuje temu domovinskog rata u Bosanskoj Posavini, konkretnije i preciznije općinu Brčko, ratne zločine, prve zločine u općini Brčko, organizaciju Hrvata, pa evo i prigodno danas, obzirom da smo ovdje i povodom 32. obljetnice osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosna, obrađuje jednu temu koja govori o osnivanju prve zajednice općina u Bosni i Hercegovini, Hrvatske zajednice općina, to je Hrvatska zajednica Bosanska Posavina, koja je osnovana 12. studenog 1991. godine kao preteča svih kasnijih zajednica općina. Etnografski prikazi ratne svakodnevice koja se u istraživačkim radovima gotovo pa zanemaruje, kod Marčetića pruža uvid u povijesne okolnosti. Takav pristup dodatno obogaćuje povijesnu analizu i daje čitatelju uvid u složenost i dubinu tijeka povijesnih događanja. Svojim inzistiranjem na detaljima i preciznosti, autor je otvorio prostor i tužiteljstvu za djelovanje u slučajevima počinjenog zločina nad hrvatskim civilima, kao što je primjerice uloga taktičke grupe 17 u tim zločinima. Osobito su važni uvidi do kojih se dolazi na temelju autorove analize stanja na terenu, a to je da su civili ponajviše stradavali tamo gdje nije bilo nikakve organizirane obrane i da su ubijani oni koji su mislili da im agresor neće ništa ako mu se ne suprotstave. Postoji jedna povijesno potvrđena surova istina u svakoj ratnoj agresiji. Nastradat ćeš ako se ne braniš. To je studiozno, ništa baba čula, baba rekla, baba kazala, nego argumenat, dokaz, potkrepljeno tolikim fusnotama koje daju jednom dijelu vrijednost. I zato sam sa punim srcem svoju recenziju i stavio na jedan dio recenzije na knjigu i odazvao se Radomu da dođem iz Posavine u Mostar i na predstavljanje te knjige. Kroz precizno prikupljene podatke i osobna svjedočanstva, autor donosi uvid u stradanja i borbe, ali i nade ljudi koji su se suočavali s tim teškim vremenima. Njegov temeljiti i objektivan pristup omogućuje čitateljima da bolje razumiju kompleksnost i dubinu tragičnih događaja koji su obilježili općinu Brčko i širu regiju. Autorova hrabrost u suočavanju s vlastitim traumama i rizicima koji prate istraživanje ovakvih tema zaslužuje svaku pohvalu.
U konačnici, početak rata i zločina nad Hrvatima općine Brčko 1992. godine nije samo doprinos povijesnom istraživanju domovinskog rata u Bosni i Hercegovini, već i podsjetnik na važnost empatije prema istraživačima i svim onima koji se suočavaju s teškim temama i traumama u procesu istraživanja. Ova knjiga bit će neprocjenjiv izvor informacija za sve one koji žele dublje razumjeti povijesne događaje na području Brčkog, Bosanske Posavine, ali i Bosne i Hercegovine u cjelini i njihovu kompleksnost. Jučer je završena ekshumacija u mjestu Drežnica sjeverno od Mostara, gdje se je tragalo za posmrtnim ostacima žrtava Grabovice. Na spomenutom lokalitetu nisu pronađeni posmrtni ostaci, no obitelji i udruge hrvatskih stradalnika Grabovice poručuju kako neće odustati od traženja kostiju svojih najmilijih. Priču donosi naša Marija Maslać. Tri desetljeća prošlo je od stravičnog zločina armije Bosne i Hercegovine nad Hrvatima Grabovice. U tom su zločinu ubili 33 mještana. Još uvijek se traga za posmrtnim ostacima 17 žrtava. Prije nekoliko dana probudila se nada kako će se pronaći ostaci još tri žrtve, no pretraživanjem na lokalitetu Drežnice nažalost nisu pronađeni. Pa tako, evo jučer je znači završena ekshumacija u mjestu Drežnica gdje smo očekivali po onome sve što su istražne radnje vodile da bi se moglo raditi od par, tri osobe, da li više, da li manje, je žrtava Grabovice. Pa nažalost nismo ništa pronašli, ali nećemo gubiti nadu. Nećemo gubiti nadu i ovom prilikom bi još zamolio one ljude ako nešto znaju znači da krenemo ovakvim putem kao što smo to jučer završili. Naše želje su bile da pronađemo, nažalost nismo, i treba se zahvaliti u ovome postupku znači koji su provozili po naredbi suda Bosne i Hercegovine i oni koji su pratioci bili do ovoga događaja, to je tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Institut za nestale osobe. Za jedan od najokrutnijih zločina nad Hrvatima u proteklom ratu pred domaćim sudovima u Bosni i Hercegovini odgovarali su bivši pripadnici armije Bosne i Hercegovine, ali za pojedinačna ubojstva. Po zapovjednoj odgovornosti nitko nije odgovarao. Pravda za zločin počinjen u Grabovici neće biti zadovoljena dok se ta nepravda ne ispravi. A od pravde ne odustaje Udruga hrvatskih stradalnika Grabovice, čiji je predsjednik prije nekoliko dana bio na sastanku u državnom tužiteljstvu na kojem se razgovaralo o procesuiranju zločina nad Hrvatima. A evo ja ću biti otvoren, ovdje bi se znači organizatoru sastanka koji su organizirali hrvatske udruge i hrvatski stradalnici od Posavine, znači do kraja gdje su Hrvati obitavali, puna podrška organizatoru sastanka, a ja ne mogu biti zadovoljan izrečenim riječima postupajuće tužiteljice Sanje Jukić na predmetu i vjerujte da sam ogorčen i ogorčeni su svi ovi moji koje predstavljam, ali ne smijem izgubiti nadu i opet reću, ima još vremena, znamo da je 30 godina prošlo, da su rezultati nikakvi. Vjerujete li u pravdu nakon 30 godina? Pa ne smijemo gubiti pravdu, ali je činjenica u ovoj pravdi da oni koji su nešto iznali da izumiru više. I oni sad koji su po ovim predmetima, znači nisu trebali sada, kasno je da se sada nešto, nije nikad kasno, ali mislim da su neke stvari na zalasku. I zato ja još jednom upozoravam da nisam na sastanku bio zadovoljan znači procesu, ali to mi govore rezultate, nije to moja želja, to su stvari sa terena. I evo i puna podrška znači organizatoru sastanka i naši, i da još snažnije krenemo znači za ove predmete koji još nisu ni otvoreni i da se nešto uradi da bi se pravda dosegla. Iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine su kazali kako će se potraga za posmrtnim ostacima žrtava nastaviti u narednom razdoblju i da će se proširiti na šire područje. Iz Udruge hrvatskih stradalnika pozivaju sve koji znaju bilo kakvu informaciju da pomognu kako bi obitelji 17 žrtava pronašle smiraj. Za žrtvu Vukovara, simbola svehrvatskog bola i ponosa, sutra će svijeću zapaliti i brojni Hrvati iz Bosne i Hercegovine koji će privatno ili organizirano noćas put grada heroja. Snažne emocije neće skrivati jer mnogi od njih bili su prvi u obrani Republike Hrvatske, a onda su se vratili braniti dom i obitelj u Bosni i Hercegovini.
Mnogi će Hrvati iz Bosne i Hercegovine noćas put Vukovara privatnim automobilom ili autobusom u organizaciji Udruga Domovinskog rata. Takav je slučaj i s udrugom nositelja ratnih odličja Hrvatskog vijeća obrane Srednjobosanske županije. Pa evo, što se tiče samog pijeteta prema gradu Vukovaru, općenito prema poginulim civilima, braniteljima i kompletnoj toj situaciji stradanja hrvatskog naroda, organizirali smo prijevozom, autobusom, evo konkretno naša udruga ujutro u 3 sata kreće 50 njih autobusom i koliko znam i stranika udruge da su pripremili jedan autobus, ima iz Novog Travnika i svi mjesta ljudi idu. Bol i ponos grada heroja i danas Hrvati Bosne i Hercegovine duboko emotivno nose u mislima i u srcu, zato što su mnogi od njih prvo stali u obranu Hrvatske, bili pripadnici Hrvatske vojske, a onda oni koji su preživjeli, 92. se vratili braniti dom u Bosni i Hercegovini. Ja sam inače 91. godine bio u Zboru narodne garde u Lici u 118. brigadi. Imam čast da mi je tada bio zapovjednik general Norac. Brat mi je bio isto i danas dan je pripadnik Hrvatske vojske. Bilo je nas dosta iz Središnje Bosne, samo ću navesti primjer da je iz moje župe Potkraj, koji inače sutra godišnjica stradanja te župe Potkraj Turme, bilo negdje oko 25, što 91. što 92. nastavilo u Domovinskom ratu u Republici Hrvatskoj. Tu vezu pripadnika Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane nitko ne može ni na tren prekinuti, umanjiti. Dosta prijatelja iz Hrvatske vojske dolazi ovdje kod nas. Evo, nedavno smo imali posjetu iz 6. domobranske brigade, domobranske pukovnije Split, jednu skupinu ljudi, veterana, koji su posjetili osmicu Križančevo selo Guču u Goru. Imali su manje vremena, ali eto, bio je cilj da se posjeti dole osmica gdje su pobijena djeca. Razmjena sličnih posjeta je česta, a zamalo ne reko smo još nešto važno. Skupina od 13 hodočasnika koji su 6 dana pješačili od Viteza do grada heroja je poslije podne stigla na odredište, u zavjetno mjesto, u Vukovar, simbol svehrvatskog prkosa, hrabrosti i dostojanstva. Izraelska vojska tvrdi da je kod bolnice Al-Shifa pronašla tijelo taokinje koju je 7. listopada oteo Hamas. To je prvi put od kako Izrael pokrenuo ofenzivu protiv Hamasa da je u pojasu Gaze pronađen netko od otetih talaca. Izrael tvrdi kako je u najvećoj bolnici pronašao oružje i tunele što Hamas opovrgava. Izraelski mediji pišu o početku druge faze rata, a premijer Benjamin Netanyahu izjavio je kako nije cilj okupacija, nego demilitarizacija pojasa Gaze. Nakon višednevne opsade, stanje u bolnici Al-Shifa je katastrofalno, upozoravaju liječnici iz drugih palestinskih bolnica u pojasu Gaze. U bolnici se nalaze stotine pacijenata i tisuće raseljenih civila. Nema goriva, kisika ni osnovnih potrepština. Izraelska vojska kaže kako je Hamas izgubio kontrolu nad Gazom dok njihovi mediji pišu o početku druge faze rata. Izrael je objavio i kako su jučer poginula još 3 vojnika, čime je broj ukupno poginulih izraelskih vojnika od početka napada na pojas Gaze prema izraelskim izvorima porastao na 55, a prave gradske bitke tek slijede. Palestinski civili podnijeli su najveći teret dok Izrael kaže kako je ubio 1200 ljudi, uglavnom civila. Hamas je također uzeo oko 240 osoba različitih nacionalnosti za taoce, navodi Izrael. Zdravstvene vlasti u Gazi, koje Ujedinjeni narodi smatraju pouzdanima, kažu kako je potvrđeno da je najmanje 11.500 ljudi ubijeno u izraelskom bombardiranju i kopnenoj invaziji, a više od njih 4.700 su djeca. 2/3 od 2,3 milijuna stanovnika pojasa Gaze rat je učinio beskućnicima. Nakon što su Sjedinjene Američke Države uvele sankcije još trojici bliskih suradnika lidera Milorada Dodika, koje smatraju odgovornim za jačanje ruskog utjecaja, korupciju i ugrožavanje provedbe Daytona, danas se oglasio ministar energetike i rudarstva u vladi Republike Srpske Peta Đokić, ujedno čelnik socijalističke partije koja je s Dodikom u koaliciji. Veoma, veoma smiješno. Posebno obrazloženje da sam ja radio nešto što je suprotno Daytonu, potpisujući sporazum o saradnji
sa ministrom u vladi Hrvatske 2017. godine, a na osnovu saglasnosti vlade Republike Srpske, čime smo odlučili da pokušamo naći način da jednog emitera velikog zagađivača životne sredine sa kojim su problem imali i u Hrvatskoj i u Republici Srpskoj nekako riješimo. Atraktivna i kvalificirana javna služba prikladna za budućnost tema je političkog dijaloga na visokom ministarskom nivou Zapadnog Balkana koji se održava u Sarajevu u organizaciji regionalne škole za javnu upravu. A javna uprava mora biti na usluzi građanima, poručuje državni ministar pravde Davor Bunoza. Zapravo u zemlji sa 13 sustava, sa 4 pravna sustava, doista je zapravo to i veliki izazov. Mi doista kroz naše strategije državne nastojimo poboljšati rad javne uprave. Mi ćemo upravo kroz razvinu naših mišljenja, kroz bolju suradnju sa zemljama u regionu zapravo nastojati poboljšati našu javnu upravu učeći jednih od drugih. Doista smatram da je u Bosni i Hercegovini potrebno da digitaliziramo našu javnu upravu. Nažalost, iako smo prvi u zemlji regiona donijeli zakon o elektronskom potpisu još 2006. sve zemlje u regionu su nas na neki način pretekle kada je u pitanju digitalizacija. Federalni agrometeranski zavod Mostar i Federalni zavod za poljoprivredu Sarajevo organizatori su završnog skupa manifestacije pod nazivom 10. dani meda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Posjetitelji su imali priliku slušati 3 stručna predavanja pčelara iz Bosne i Hercegovine i susjedne Republike Hrvatske. Dražan Kocet, pčelar s 200 košnica, ali ujedno i predsjednik Hrvatskog pčelarskog saveza, ljubav prema medu i košnicama naslijedio je još od svojih predaka. Ja sam pčelar sa 200 košnica, pčelarim evo već 20 godina, nisam ono treća generacija, mada su moji djed, baka i roditelji, to je bila neka tradicija, pa je bio jedan prekid pčelarenja, pa sam ja eto tamo negdje 2005-2006. godine krenuo u pčelarstvo. Se i dalje baviti? Ma naravno, to je lijek za zdravlje našeg organizma, to je lijek za dušu, to je jedan prekrasan posao u kojega kad uđete nema izlaska van. Kako kaže, prethodna godina u Hrvatskoj za pčelare je bila vrlo dobra, što je rezultiralo i dobrim rezultatima. Nema nikakvih ekstrema, osim kod nas u Hrvatskoj, s obzirom da imamo biljnu proizvodnju dosta proširenu, u zadnjih par godina imamo dosta problema sa trovanjima pčela. Kako dođe do toga? Pa poljoprivrednici, dakle, u borbi opet za svoju koricu kruha pronalaze metode koje, dakle, njima ne pomažu, a nama rade velike štete. Dakle, uglavnom se šprica bilje protiv njihovih nametnika, to je uglavnom uljana repica i repični sjajnik u trenutku kada je to jako opasno za pčele, dakle, u sred bijela dana i u vrijeme cvatnje bilja. U Federaciji BiH dominira udio pčelarskih proizvođača s malim brojem pčelinjih društava. Registrirano je oko 250.000, a najveći broj je u Unsko-sanskoj, Tuzlanskoj i Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Ono što možemo čuti od njih, dakle, generalno općenito kazano, godina je od 1 do 5 vrlo dobra. Nije izvrsna jer u nekim dijelovima je manje više bilo drugačije nego drugačije na jugu, drugačije na sjeveru, ali opća ocjena je od 1 do 5 vrlo dobra pčelarska godina. Prinosi po košnicu jako dobri, zdravstveno stanje pčelinjaka isto tako je vrlo dobro. S druge strane, moramo kazati da je ove godine imao nešto smanjeni broj uzoraka, iz razloga što su pčelari manje više na svim tim manifestacijama, pa i malo to i do sad. Dakle, pčelarska godina općenito kazano vrlo dobro. U sklopu završnog skupa između ostalog upriličena je dodjela plaketa za kvalitetu meda u 6 kategorija i to za Bagremov, Cvjetni, Kestenov, Livadski i Medljikovac. Na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru danas je predstavljeno prvo izdanje udžbenika ortopedija i traumatologija autora profesora Antuna Tudora, Marka Bergovca i Zdenka Ostojića. Na promociji udžbenika bila je i naša ekipa. Knjiga je sveobuhvatni udžbenik ortopedije i traumatologiji. Zadnje izdanje tiskano je na Medicinskom fakultetu u Zagrebu prije 20 godina, pa su autori osjetili potrebu za jednim ovakvim udžbenikom na prostoru Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Jedan zaista moćan udžbenik koji sada pokriva prostore u ortopedskom smislu kompletne Hrvatske.
Bosne i Hercegovine, uz najavu čak da će malo zainteresirana i naša ekipa iz Sarajeva, Banja Luke i Tuzle, pa ćemo vidjeti hoće li i oni taj udžbenik prihvatiti kao oficijelni na medicinskim fakultetima. Uglavnom, on je od ovog momenta oficijelni službeni udžbenik na medicinskom fakultetu u Mostaru i na fakultetima medicinskim u Republici Hrvatskoj. Udžbenik je tiskan na 800 stranica, namijenjen je studentima medicine, specijalizantima ortopedije i traumatologije, ali svakako kratki posjetnik specijalistima iz tih područja. Kompletna građa iz ortopedije i traumatologije, koju su radili 74 vodeća stručnjaka za usporedbu, recimo u Bosni i Hercegovini ima ukupno 140 ortopeda, u Hrvatskoj 250. I kad se izabere 74 autora koji su radili samo ono čime se bave, dakle nije to s interneta copy-paste tako, nego to su originalni radovi, originalne fotografije, originalni podaci svih autora. Čestitke, čestitke i čestitke. Čestitke Zdenku Ostojiću, profesoru, Marku Ostojiću, profesoru, koji nas je uspio sve skupa okupiti i da damo doprinos za ovako važnu temu koja do sada nije na ovim prostorima izašla u boljoj formi. Prvi čovjek medicinskog fakulteta, profesor dr. Ivan Čavar, istaknuo je kako ovo veliki događaj za ovaj fakultet, jer su rijetke prilike kad se može promovirati knjiga domaćih autora. Svakako, udžbenik prvenstveno ima namjenu da služi studentima medicine, kako bi po njemu učili i spremali ispit. I svakako je to na jedan način, mogu reći, i uspjeh medicinskog fakulteta. Kažem, mi rijetko imamo priliku da domaći autori prezentiraju svoje knjige, udžbenike, tako da sam danas doista sretan kako ćemo popratiti još jedan ovako važan događaj. Autori se nadaju kako će ovaj udžbenik biti od velike koristi budućim ortopedima i traumatolozima. Danas je okončana manifestacija Dani otvorenih vrata koja je održana povodom 200. obljetnice osnutka prve pučke škole u Bosni i Hercegovini, točnije u Tolisi. Jedan od završnih sadržaja bila je izložba radova učenika osnovnih i srednjih škola iz Bosne i Hercegovine, pristiglih po natječaju na temu Moja škola, a tom prilikom je održana svečanost dodjele nagrada za najuspješnije učenike. U izboru najboljih učeničkih radova na temu Moja škola sudjelovali su učenici iz 20 osnovnih i srednjih škola s područja cijele BiH, a bile su im ponuđene tri kategorije – likovna, literarna i multimedijska. Povodom 10. obljetnice osnutka prve pučke škole u Bosni i Hercegovini, razmišljali smo, u samom početku razmišljali smo kako uključiti djecu iz cijele Bosne i Hercegovine. Onda smo došli na ideju da bi to bilo najjednostavniji način, jer se djeca mogu kroz nekakav natječaj izraziti u segmentu koji njima odgovara, likovni, literarni ili multimedijalni. U suradnji sa Ministarstvom prosvjete, znanosti, kulture i športa Županije Posavske, u svibnju smo raspisali natječaj na temu Moja škola. Pristiglo nam je jako puno radova, dobili smo 104 rada. Od navedenog broja pristiglih radova najbrojniji su bili oni likovni, a prigodno su nagrađena 32 u sve tri kategorije. Kada nas je profesorica hrvatskog jezika obavijestila o ovom natječaju, nekako najviše mi se dojmilo to da radim film, to jest video o svojoj školi, gdje sam tako uz pomoć profesora i svoje mentorice Svjetlane Filipović pronašla neke kadre i dovoljno materijala, te sam tako i napravila video. Osvojila sam drugo mjesto. Uz pomoć nastavnice Magdalene Joskić, ona naša bila ujedno i mentorica, izabrala je nas tri da uradimo taj video. Osvojili smo prvo mjesto na multimedijskom, kao multimedijski video, i to nam je bilo jedan od najljepših doživljaja iz škole. Ja sam osvojila treće mjesto, a slikala sam našu školu. Što su rekli u školi, jesu li svi bili sretni zbog tebe? Da, svi su bili sretni. Nemam šta više za reći. Ja sam napravio isto rad školu, kako đaci ulaze, i osvojio sam drugo mjesto. Kako si ti zadovoljan? Jesi li očekivao taj rezultat? Prezadovoljan sam, ali nisam očekivao. Pošto kod nas nema baš puno tih likovnih natječaja, pa mi je bilo drago što se napokon nešto organiziralo, pa se za to prijavilo. Osvojila sam prvo mjesto i jako sam zadovoljna s tim.
Manifestacija Dani otvorenih vrata okončana je u večernjim satima kulturno-zabavnim programom bivših učenika osnovne škole Fra Ilije Starčevića Tolisa. Prepoznatljivi autobusi diljem naše zemlje, ali Europe, promoviraju ovaj kraj i na taj način stvaraju brend koji je postao sinonim za kvalitetu. Tvrtka Livnobus svoje uspjehe niže u svim segmentima, a danas je proslavila svoj 5. rođendan. Defileom autobusa i predstavljanjem budućih projekata svim građanima ova tvrtka proslavlja 5 godina uspješnog poslovanja. Potpisan je i ugovor o kupovini novih autobusa, prvih na Balkanu, čime grad Livno i Livnobus postaju sinonim za kvalitetu i novitete. Tu su nabavka novih voznih jedinica gdje smo kao, ja ću reći, prva firma na Balkanu i Livno kao grad dobiva prvi double decker, odnosno Skyliner 2024. godine. To su 3 nova autobusa, a pored toga naši planovi za iduću godinu su, ako Bog da, otvaranje linija prema Austriji, a čekamo Hrvatsku i Ministarstvo prometa Republike Hrvatske, na koje ovim putem i apeliram da pokrene postupak odobravanja, kako bi upravo Livno povezali i sa Dubrovnikom, Splitom, Zagrebom, Osijekom. Ova investicija i ova nabavka ovakvih autobusa pokazuje ozbiljnost, poslovnu ozbiljnost i želju za unapređenjem poslovanja. Ovo je doista u našim mjerilima jedna od većih, ako ne sigurno najveća nabavka, a u ovim krajevima ovdje sasvim sigurno najveća nabavka u smislu turističkih autobusa u ovom kraju. Tvrtka u idućem razdoblju ima niz projekata koje planira ostvariti. Na vrijeme je za jedan novi iskorak, za neka nova poglavlja. Taj iskorak smo napravili sa otvaranjem jedne poslovne jedinice u Tomislavgradu. Ono što evo nismo možda spomenuli kroz govor i kroz ovaj vid prezentacije jeste kupovina kolodvora u Mostaru. I u idućoj godini, pogotovo u 2025. ide jedan veći investicijski ciklus upravo u otvaranju poslovnih jedinica Livnobusa, čime bi Livnobus kao brend bio dostupniji svim ljudima i u drugim dijelovima ove države. Planovi su prije svega izgradnja logističkog centra Livnobusa koji nam je neophodan za održavanje kvalitete usluge koju zasigurno imamo i po čemu smo i prepoznati. Trenutno ova tvrtka zapošljava više od 50 ljudi i na to su iznimno ponosni, a s obzirom na planove koje su prezentirali u idućem razdoblju, sukladno potrebama, broj zaposlenih će i dalje rasti. Krunoslav Rendulić prema neslužbenim informacijama koje imamo više nije trener Hrvatskog športskog kluba Zrinski. Kao potencijalni novi treneri spominju se Stjepan Tomas i Ante Čačić. Ono što smo saznali prije početka dnevnika, kako će se klub o svemu oglasiti sutra kada bi trebao biti predstavljen novi trener. Hrvatska nogometna reprezentacija otputovala je jutros u Rigu gdje će odraditi posljednji trening uoči utakmice s Latvijom. Izbornik Dalić ima mnogo problema sa ozljedama. Ipak u sastav se vratio Ivan Ušec, a priliku će dobiti Marko Pašalić koji je uvjeren u dobre igre i odlazak na Euro. Spreman sam, drago mi je da sam opet tu, pogotovo zašto sam propustio ovo zadnje okupljanje, tako da uvijek mi je lijepo vratiti se ovdje u reprezentaciju i sad je dana nama da odradimo ove dvije utakmice maksimalno. Moram ponoviti, ajmo reći, utakmicu iz Rijeke, tako da To je to na nama, moramo dobiti obje utakmice, fokusirati se na nas i mislim da smo za to spremni, odradili smo analize i spremni smo za utakmice. Lopta mora ići da im ne damo vremena da se postavljaju na vrijeme, tako da ništa, ubrzati svoju igru i doći ćemo sigurno u svoje situacije i prva dobita. Nikoga ne smiješ podcjenjivati, moraš dati maksimum, znam da smo puni energije, da ćemo odigrati te utakmice muški i da znamo šta moramo raditi i na čemu je sada. Znamo šta znamo, kakav kvalitet imamo i da je u svakim teškim trenucima za reprezentaciju i ovako kao navijač što sam gledao, uvijek smo sve odradili maksimalno i odradili super. A nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine doživjela je još jedan poraz u kvalifikacijama za europsko prvenstvo. I drugu utakmicu za redom Luksemburg je bio bolji i to uvjerljivim rezultatom 4:1. Izbornik Savo Milošević je kazao kako će ove utakmice dobro doći da vidi na koga ozbiljno može računati u dodatnim kvalifikacijama. Porazi su uvijek zaista bolni i nikome se ne dopadaju, ali je realnost takva. Ja samo nadam da iskreno niko nije pomislio da će ovaj put do baraže i u baražu biti lagan od nas. Ja
tako je, kad sam došao, bilo razmišljanje vas, medije i javnosti, bilo da je situacija teška i da treba se fokusirati kako doći do baraža što spremni što bolje. Ja zadržavam mogućnost i dalje da zahtevi koje postavljamo pred momke jesu možda malo veći od njihovih mogućnosti, ali ja sam prisiljen da to uradim. Jer moramo tačno videti ova od sinoć i ova utakmica koja predstavi tačno koliko ko može. A mi smo s vijestima iz sporta stigli do kraja našeg dnevnika. Hvala što ste večeras bili s nama i ugodan vam vikend.